Dobrodošli u serijal Sve što beba treba. Danas ćemo govoriti o gotovim kašicama. Na početku par riječi uopće oko uvođenja dohrane, znači ovih nekakvih krutih namirnica. Dojenje je zlatni standard i u pravilu prvih 5-6 mjeseci idealno bi dijete trebalo biti samo dojeno. Čak i ako je dijete na adaptiranom mlijeku, nema potrebe za ranijim uvođenjem dohrane. Znači prije 5. mjeseca nije potrebno, niti je dobro uvođenje dohrane. Uobičajeno se kreće sa dohranom sa nekakvim povrtnim kašicama, onda kreću žitarice, voćne kašice, meso. I tu nekakva stroga pravila ne postoje. Neke su se stvari bitno promijenile unatrag par godina. Dakle, sve ono prije što nismo davali, bojeći se nekakvih alergija, pa nemoj bjelanjak, pa nemoj jagode, nemoj kikiriki, zapravo se pokazalo na dugu stazu da ima suprotni učinak. Dakle, alergije su češće u kasnijoj dobi. Tako da je praktički vrlo malo namirnica koje dijete u tih narednih 6 mjeseci neće moći dobijati. U pravilu to je hrana koja ima puno celuloze, znači koja je teško probavljiva, kao što su recimo, ne znam, gljive, paprike. Zatim, nećete davati med, ne zbog samog sastava meda, nego zbog bakterije koja zna biti u medu, Clostridium botulinum, i nećete davati školjke, dakle isto zbog bakterije. Praktički, znači u narednih 6 mjeseci dijete će moći jesti sve vrste namirnica, i cijelo jaje, i jagode, i kikiriki. Ono što je bitno, to je da u tom periodu se ne dodaje sol. U pravilu, barem do godine dana, preporučivo čak možda i do godine i pol, jer vrlo ozbiljne studije pokazuju ako dosoljavamo hrane u ranom periodu života, tamo iza 40. godine života, možemo računati da imamo 10 do 15 mm viši krvni tlak. Kada je riječ o gotovim kašicama, tu smo u jednoj vrlo komfornoj zoni zato što imamo proizvode koji su vrhunske kvalitete, koje su zapravo bez ikakvih aditiva, konzervansa, koje su iz organskog uzgoja. I drugo, kao što su recimo ove lupinu kašice, one su vrlo ukusne, djeca ih vrlo rado prihvaćaju i izvrsna je alternativa recimo kad se započinje dohrana, kad dijete se tek privikava na nove okuse, teksturu hrane, kada možda pojede 1-2 žličice, znači ne morate kuhati cijeli obrok zato da bi dijete probalo 1 ili 2 namirnice. Dalje je problem sezonalnost, jer vi od ove hrane koja je dostupna na tržištu nemate u svako doba godine cijeli spektar namirnica koje bi dijete trebalo dobiti. Kašice omogućavaju zapravo da se taj problem riješi. U situacijama kada je nezgodno, kada zapravo negdje smo u žurbi ili kao nekakav međuobrok, kašice uvijek dobro dođu. Ono što struka danas preporuča, a to je da dijete ne pije nikakve zaslađene napitke kao što su nekakvi čajevi ili kao što su sokovi, jer danas znademo da nema zaslađenih napitaka da bi bilo 20% manje debljine. Debljina je problem sa kojim se suočavamo proteklih desetljeća. Eto, to je uglavnom sve što smo imali za reći na temu gotovih kašica. Pridružite nam se u sljedećoj epizodi.